Tema je Coin, onda ću vam dati jedan primjer iz XRP-a i onda ću vam pokazati jedan brutalan video koji je upravo otkriven. Neću smijet pustiti audio zbog zaštite autorskih prava, ali ću vam pogledat gdje ga vi možete pogledati za puno jasniju sliku kad je ova priča u pitanju. Bacamo se odmah u temu, želim samo istaknuti, ušli smo u osmi mjesec, što znači do kraja ovog mjeseca imate na velikoj korekciji knjigu Kriptoistraga tako da ako vas zanima na popustu 32%, drage dragi ljudi, eto, od mene, od srca. Mi sada idemo lagano na World coin tema koja je jednostavno odjeknula tema od koje se ne može pobjeći sada u ovo vrijeme. Mnogi se pitaju da li je to taj projekt, da li je to taj koji će eksplodirati, da li je to taj novi to the moon. Skeniranje nekih zjenica tamo, staviš oko na neki uređaj, dobiješ neke tokene i tako dalje. I mi smo u live streamu koji smo imali prije par dana baš malo načeli ovu temu. To je bio live stream za član kanala i skrenuli smo pozornost prvo na ovaj jako zanimljiv detalj koji ću vam sad ovdje opet pokazati. Znači, ispred nas je taj poznati World Coin o kojem se sada priča. Uh, ovo mu je putanja, čisto da znate, ovo je od 24.7. Znači nekih, koliko 7-8 dana je, 7-8 dana je inače star. Uh, projekt danas je, danas je treći, treći treći znači moram put hitno ubrzati s ovim videom, jer treći osmoga su izašle na Netflixu nove sezone Lincoln Lojera je moja najdraža serija, idem to brzo gledat. Šalim se naravno, malo, ne šalim se, ali idem sad ovo snimit prvo do kraja. Uglavnom, uh, WorldCoin, rekli smo, detalj koji smo ovdje, koji je zaprepastio mnoge, a mnogi ne idu za takvim stvarima, znači, koliko je u cirkulaciji tog tokena? 1,17%. Ljudi, ovo je koliko je toga u cirkulaciji u ovom trenutku i koliko je moguće manipulirati sa cijenom. Međutim, jedno je kad mi pričamo da je s cijenom moguće manipulirati, a drugo je kad vam dođe kad vam dođe jedan od ključnih ljudi projekta, co-founder, co kad vam dođe i kad u jednom Zoomu, u jednom razgovoru, video, kad ga snime i kad on prizna da će oni manipulirati sa cijenom i kad on prizna da je to sasvim normalna stvar i da će oni kontrolirati cijenu da oni neće dozvoliti rast da se odvija kako tržište kaže nego kako oni kažu da će oni sa kontrolom splaja kontrolirati cijenu evo ovo je na, na, Twitteru nalog, Pleditor, možete slobodno ovaj video pogledat, traje minuticu i nešto. Ovaj, danas je video objavljen, evo već ima 11.000 pregleda, dolje u komentaru zazivaju sek već da se uključi u priču, sek pogledajte ovo, sek istražite ono, evo ovi, ovi, priznaju da su napravili ponzije u šemu. Međutim, Uh, zašto sad, zašto sam spomenuo na početku o XRP? Ovo je co-founder sad, njemu svi vjeruju, je tako? Co-founderu svi vjeruju, svi vjeruju svim tim ljudima a, koji, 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 stoje iza, iza svega toga. Bože moj, zašto bi oni napravili nešto krivo? Super projekt, mi pričamo o projektu. Super projekt, tamo neko skeniranje zjenica i tako dalje, niko ne priča o namjerama ljudi koji su to napravili. I onda imamo sad, a, ti, ti ljudi svi koji su uključeni u priču, founderi, co-founderi i tako dalje, kad oni u ovoj fazi ovakve stvari otvoreno govore, a imamo podatke od prije mjesec, dva, tri dana, kad smo pratili koji hedge fondovi, koji venture capital fondovi su uložili u ovu, u ovu priču, koliko stotina milijuna dolara je uloženo u ovaj projekt, to nije uloženo na lijepe oči. Ovdje se priča o skeniranoj zjenice, međutim, lijepe oči na onaj naš način, kako mi znamo reći, nije to na lijepe oči. Ti ljudi žele profite. Ti ljudi žele opake profite kad za to dođe vrijeme, a vrijeme će doći u ovom videu, ovaj tip to prizna, vrijeme će doći kad oni odluče da je vrijeme. Da li vjerovat u takve ljude? Mi imamo podatak ko founder XRP-a. Mnogi od vas vole XRP i vjeruju XRP i tako dalje. Međutim, ja se kladim Kladim se sada da će među vama biti veliki broj onih koji imate XRP super projekt i vjerujete da će napraviti velike stvari, a ne znate podatak. Kladim se da ga ne znate, da je co-founder XRP-a izašao iz XRP-a i dampao preko 500 milijuna komada XRP-a od kraja 2021. do 2022. godine. Dampao vas, sve vas koji vjerujete u taj projekt, ne 100 tisuća komada, nego preko 500 milijuna komada. A svi su zvučali lijepo, iskrene namjere, vrhunski projekt, budućnost i tako dalje. I sad nam dolazi ova ekipa, ja ne hejtam ovaj projekt, samo pričamo o otvorenih karata. Uh, ne hejtam ga, nemam ništa u njemu, nisam uložio ništa, da pače mi ga pratimo, pripisali smo ovom projektu i na www.kriptoteme.io, by the way, nadam se da pratite i naš portal, uh, našu web stranicu www.cryptoteme.io, zapratite svakako. Ja ovo ne hejtam, nego pokušavam sa svih strana sagledat, kad ti dođe tip, ne bilo koji, nego co-founder, i kad ovakve stvari kaže, kad kaže mi ćemo kontrolirati cijenu, šta to znači znači da, da ste vi u, u maloj brodici i da vi ne držite vesla da netko drugi drže vesla, a da vi živite samo u nadi da će sve proći u najboljem redu. Tako da i ovaj projekt i bilo koji drugi idući projekt u koji želite staviti jedan jedini svoj dolar ljudi, dobro istražite, dobro, dobro istražite, bilo bi mi žao da izgubite svoj novac, bilo bi mi žao da poginete. Isto tako bilo bi mi žao da ne pogledate i ostala videa na kanalu, da ne date jedan like i da ovo ne prokomentirate, zanima me i vaše mišljenje.